I prateći svoj izdah, opustite noge, trbuh, grudni koš, vrati glavu i bilo gdje u tijelu da osjećate napetost samo sa izdahom. Otpustite svaku napetost i dopuštam si sada da idem dublje u sebe sa čvrstom namjerom napraviti unutarnje promjene za svoju lakoću postojanja. I duboko udahnite i izdahnite tako da sva napetost iz mišića polako se otpusti. I onda zamislite iznad sebe jedno sunce bijele svjetlosti i povuci iz tog izvora bijele svjetlosti jedan snop kroz glavu, vrat, grudni koš, trbuh i noge skroz u zemlju. I isto tako iz zemlje povuci snop bijele svjetlosti kroz noge, trbuh, grudni koš, vrati glavu prema gore u izvor beskonačne svjetlosti, beskonačnih potencijala i mogućnosti. I potpuno sigurno u sebe ulazim duboko u svoju unutrašnjost, u svog srca sa predanošću bijeloj svjetlosti i povezujem se sa višom božanskom svijesti. I reci unutar sebe, povezujem se sa svojim duhovnim vodstvom i sa svojom dušom i tražim podršku i vodstvo da povisim svoju frekvenciju energetskog tijela, da se oslobodim sve težine, koja onemogućava lakoću mog postojanja sada i ovdje. Maksimalno koliko je moguće. I recite unutar sebe, povezujem se sa višom, svojom instancom, sa višim ja. I otvaram se da dobijem dovoljno ljubavi, snage i hrabrosti. Da si oprostim za sve one stvari, situacije i odnose koje nisam razriješila na način na koji sam željela. Opraštam si na onome s čim nisam zadovoljna i možete si vizualizirati onu situaciju u svom životu, izabrati jednu ili dvije u kojoj nisam zadovoljna sama sa sobom, kako reagiram, kako provedem i kako okončam situaciju. I dopustite si osjetiti tu emociju svoje nemoći iz vremena i trenutka kada je nastala. I jednostavno dišite svojim srcem i otpuštate i opraštate se što niste u tom trenutku znali bolje i mogli bolje. Cijelim svojim bićem si opraštam što nisam znala i mogla bolje. To može biti nešto od prije 2 dana, od prije 5 godina, od djetinjstva, što god biste već izabrali.
u zemlju, taj osjećaj nemoći. Opraštam si što nisam mogla bolje, jednostavno nisam znala. I opraštam si ako sam pobjegla iz te situacije, ako sam bila drska, ako sam bila zločesta, osvetoljubiva, ako sam bila previše podložna, ako sam bila onakva kakva nisam htjela biti. Sada i ovdje si opraštam i otpuštam tu emociju, puštam si proći kroz to iskustvo ponovno i završiti ga sada u svojoj vizualizaciji na onaj način na koji sam željela tu situaciju ili te situacije završiti, da budem zadovoljna sa sobom. Mijenjam završetak priče, jer ja imam tu moć da vidim kakva mogu biti i kakva u suštini jesam. Dozvoljavam si tu situaciju od koje sam pobjegla, koju nisam završila i napravila kako sam željela, sada napraviti točno onako kako bi ja željela da sam napravila. I prođite u svom umu to na način da kažete, izgovorite, napravite točno ono što niste napravili. Puštam si to i opraštam si što prije i što nisam mogla bolje. I kada do kraja provedete tu vizualizaciju, svoje bolje reakcije, svojeg boljeg postavljanja, pustite se uživati u tome da možete, da sve može biti drugačije. I otpuštate sa žutom svjetlosti iz solarnog pleksusa, iz trbuha, svaku napetost i nezadovoljstvo pohranjeno od prije sa time kakvi ste bili. I kroz cijele noge otpustite to nezadovoljstvo. Pomirujem se s time kakva sam bila. I s ljubavlju prihvaćam svoju nemoć, svoju krivu procjenu, svoju krivu reakciju. I svoju nedovoljnu čistoću, emocionalnu. Kako bi mogla bolje prihvatiti sebe i druge oko sebe i ostvariti sklad, harmoniju i lakoću postojanja. Prepuštam se da osjetim što trebam u datom trenutku učiniti i dopuštam si da to ide iz mog unutarnjeg osjećaja povezanosti sa izvorom, a ne iz toga kako bi to trebalo biti, kako bi to trebalo izgledati. Razbijam formu
dopuštam si da tječem kao rijeka i u potpunosti kroz cijelu sebe otpuštam to da moram postići ovo ili ono da bi se mogla opustiti. U potpunosti kroz cijelu sebe otpuštam to da trebam postići ovo ili ono da bi se mogla opustiti. I više nema isprike za mene da ne budem opuštena. Ja izabirem lakoću u svojim listovima, lakoću u svojim butovima, lakoću u svom trbuhu, lakoću u svom grudnom košu, lakoću u ramenima, lakoću u grlu i lakoću u glavi. I raspuštam i kosu i dopuštam si lakoću postojanja. Dopuštam si osjećati slobodu da mogu i da iako pogriješim, da postoji uvijek izbor, da postoji uvijek mogućnost ispravka. I otpuštam da se više kočim unaprijed. Potpunosti kroz cijelu sebe otpuštam to da se kočim unaprijed i da težim savršenstvu u svemu što radim i nalazim savršenstvo u svojoj autentičnosti postojanja i povezanosti sa svojom dušom. I dopuštam da me duša poškaklje iznutra. Dopuštam da mi kaže: hej, mogla bi ovo. Možda bi ovo bilo dobro rješenje. Dopuštam si proći cijeli proces svakog događaja, svake interakcije do kraja. I otpuštam to da bježim. Potpunosti kroz sebe otpuštam to da bježim. I ostajem u situaciji do kraja koja mi je i neugodna. I dopuštam si makar nesavršeno izreći ono što želim izreći iz dubine sebe. I dopuštam si napraviti ono što želim iz dubine sebe. Koliko god vremena mi za to trebalo, dajem si to vrijeme za njegovanjem svog najosjetljivijeg dijela kojemu je teško preći granicu onoga što je teško mu napraviti. Pusti bijelu svjetlost kroz sebe od uzgora prema dole, neka prolazi. Svjetlost čisteći tvoje emocionalno, eterično, mentalno i fizičko tijelo. Od svih zaostataka, od svih stvari koje si zaboravila, koje možda duboko negdje stvaraju još uvijek težinu. I molim svjetlosna bića da počiste iz mog nesvjesnog dijela mene
težinu do koje ja ne mogu doći, koja mi je preteška. I dozvoljavam si napraviti promjene u svojim reakcijama, njegujući svoju ranjivost. Njegujući svoje postojanje i sa potpunom poniznosti sam pred samom sobom, pred svojim postojanjem. Jer to je jedino što sam dobila da zadržim i odživim kroz cijeli život. Sve ostalo mi može biti oduzeto. Na sve ostalo ja nemam kontrolu i prihvaćam to. Prihvaćam cijelim svojim bićem to da nemam kontrolu nad vanjskim, na način da se osiguram, nego plešem sa vanjskim prema univerzalnoj struji koja me vodi kroz život. Da naučim i da poljubim svoje postojanje i da sam sretna što živim i molim kroz cijelu sebe integraciju sreće što postoji, kako bi povisila lakoću svog postojanja, jer tu sam jedino da sebe promijenim. A tek kasnije sam tu za druge. Dopuštam si da budem najbolja verzija sebe. I dajem si hrabrost i snagu da to postignem s lakoćom, sa neforsiranjem sebe. Tako. I sve što ste otpustili neka ode u zemlju i tamo se razloži. I samo dišite. I dopustite se da osjećate sebe. Da isključite da isključite bilo što na bilo koji način ometa vaše čisto bivanje. I onda par puta udahnite, izdahnite i polako se vraćate na površinu. Kad dođete na površinu, ćete protrljati dlanove ruku i staviti na oči i pričekati